Dobar vam dan, gledate vijesti Osječke televizije. Usvajanje plana gospodarenja otpadom grada Osijeka za razdoblje do 2015. godine našlo se na dnevnom redu današnje sjednice gradskog vijeća. Sa zakašnjenjem od 2 godine konačno je usvojen ovaj plan kojim se predviđaju ukupna ulaganja od 135 milijuna kuna, od kojih je gotovo 120 milijuna predviđeno za sanaciju 4 postojeća odlagališta Nemetin, Sarvaš, Filipovica i Lončarica, te brojnih takozvanih divljih deponija. Gradsko vijeće usvojilo i prijedlog da se objavi javni natječaj za prodaju zoo hotela, a njegova vrijednost procjenjuje se na 18 milijuna kuna. Vijeće je očekivano usvojilo rješenje o imenovanju Božidara Šnajdera intendantom Hrvatskog narodnog kazališta. Na današnji dan Laslovo se prisjeća 1991. kada je palo u ruke neprijatelja. Obrana Laslova, koja je bila prva linija južne obrane Osijeka, odoljevala je okupaciji 152 dana. Danas na 18. godišnjicu privremene okupacije u Parku hrvatskih branitelja položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Ratni zapovjednik obrane Laslova, Ladislav Kočiš, podsjetio je kako je 48 branitelja poginulo braneći svoje mjesto, 18 se još uvijek smatra nestalima, još 13 ih je umrlo nakon rata. Svi oni uskoro će imati spomenik u Laslovu. Predsjednica vijeća mjesnog odbora Silvija Bocka zadovoljna je povratkom sumještana te vjeruje u svjetlu budućnost. Oko 15.000 zaposlenih u 15 tvrtki u vlasništvu koncerna Agrokor imali su danas razloga za zadovoljstvo. Dok se u mnogim tvrtkama potpisuju otkazi, oni su danas dobili potpis na ugovor o produžetku kolektivnog ugovora. Paraf na produžetak kolektivnog ugovora stavili su predsjednik Agrokor koncerna Ivica Todorić, te predsjednik sindikata Pepe Diva Josip Pavić, predsjednik Husove koordinacije Robert Kotarski i glavni povjerenik Udruge radničkih sindikata Belja Stanko Hanžek. Ugovorom se nastavljaju poštivati na zavidnoj razini do sada stečena prava radnika koji mogu očekivati i 1400 kuna božićnice. U Centru za prevenciju i liječenje bolesti ovisnosti Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije predstavljen je projekt Povratak izgubljenog sina, kojim će se obilježiti mjesec borbe protiv ovisnosti. Riječ je o mjuziklu u kojem će sudjelovati štićenici zajednice Čenakolo iz cijele Hrvatske. Mjuzikl je samosrednji dio programa koji će se održati u sportskoj dvorani Zrinjevac 27. studenog s početkom u 17 sati. Na istom mjestu bit će izloženi i plakati, promidžbeni materijali te prigodne božićne čestitke od kojih je prihod namijenjen akciji Daj 5. Cilj cijelog projekta, u kojeg su uključene sve institucije koje se bave problemom ovisnosti, je upozoriti mlade na opasnosti koje ovisnost nosi. Kliničkom bolničkom centru Osijek ponovo nedostaje krvi svih krvnih grupa. Naime, usprkos svim naporima u organiziranju redovitih akcija darivanja krvi zbog stalne nestašice, u KBC-u Osijek zaustavljeni su svi programi osim hitnih. Stoga pozivaju sve punoljetne i zdrave građane da dođu na odjel za transfuzijsku medicinu u podrumu ginekologije i humanim činom darivanja krvi pomognu u liječenju pacijenata. Radno vrijeme odjela je ponedjeljkom, srijedom i petkom od 9 do 15 sati, te utorkom i četvrtkom od 12 do 18 sati. Danas se oko 11 sati u Osijeku dogodila prometna nesreća u kojoj je jedna osoba smrtno stradala. Do nesreće je došlo na križanju Vukovarske ulice sa županijskom cestom D40, a u njoj su sudjelovali osobni automobil Fiat Uno đakovačkih registracijskih oznaka i teretno vozilo. Prema prvim informacijama koje je na mjestu događaja izrekao istražni sudac Ninoslav Ljubojević, u nesreći je poginula ženska osoba, dok su još 3 osobe s tjelesnim ozljedama prevezene u KBC Osijek. U kopnenom području ujutro valja očekivati maglu ili niske oblake koji se mogu zadržati tijekom prije podneva, zatim će biti djelomice sunčano vrijeme. Puhat će slab vjetar, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 3 do najviših dnevnih 14 Celzijevih stupnjeva.